Drugi dio dana, drugi dio dana. A u drugom dijelu dana, dragi slušatelji, sada s posebnim zadovoljstvom pozdravljam gospođicu Petru Bašić. Petra, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svim slušateljima. Vaša velika ljubav su akvariji. Tako je. Došla je lijepa vijest iz St. Petersburga koja glasi: akvaristi iz cijelog svijeta prošlog su se vikenda okupili u St. Petersburgu na međunarodnom natjecanju u slaganju biotopskog akvascape-a. Tako je, to je bilo jedno dosta veliko natjecanje na kojemu smo, evo, ja sada osvojila prvo mjesto. To sam želio da vi upravo kažete. Tako je. Jer čuo sam da ste jako samozatajni i skromni i sad možete snažno, glasno i jasno u drugom dijelu dana reći: ja, Petra Bašić, pobjedila sam. Evo ga, osvojila sam prvo mjesto, jako sam sretna zbog toga. Bilo je jako lijepo, puno novih iskustava, poznanstava iz čitavog svijeta, stvarno je bilo prekrasno. Zasigurno se mnogi slušatelji, pa i oni koji imaju akvarije, pitaju kakav je to biotopski akvascape. Pa, biotopski akvarij, on predstavlja točno određeni dio prirode, znači točno određeni dio rijeke ili jezera kojeg akvarist želi predstaviti. U takvom akvariju nalazimo autoktone biljke i životinje iz tog komadića prirode. Je li vam možda poznato koliko se natjecatelja prijavilo u onim izlučnim danima pred samo veliko finale? Pa tako je, to je bilo više od 100 kandidata za finale. Više od 100 njih? Više od 100, tako je, da. I vi ste pobjedili sa svojim Ja sam, bila prva u kategoriji Euroazije i onda je, znači, svaki pobjednik iz svake kategorije išao u finale u St. Petersburg gdje se uživo slagao. Koji je to dijelić rijeke koji vam je osigurao prvo mjesto? Pa to je bila jedna rijeka, odnosno potočić u Kini koji je eto sada pred dosta velikom opasnošću od zagađenja, u kojem se nalaze ribe koje su stvarno na rubu izumiranja. I eto, ja sam ga predstavila na ovogodišnjem Akterfestu, ljudi su ga mogli vidjeti uživo i vidjeti kako to izgleda. Znači, Zagrebačani su imali prigodu vidjeti predpremijeru velike pobjede naše Petre Bašiće. Slike su otišle put organizatora? Tako, slike su otišle putem maila, znači 4 slike, frontalna slika akvarija je par detalja i putem tih slika je stručni žiri ocjenjivao da li je taj akvarij stvarno kopiran dijelić prirode i da li vi na neki način zaslužujete poziv dolaska na veliko finale. Da. Tko vam je bio najopasniji protivnik? Pa bio je jedan dosta lijepi akvarij, stvarno je bio prekrasan, evo ga, meni je bio, zapeo mi za oko, on je bio drugi, znači ja sam bila prva u toj kategoriji, on je bio drugi, to je bila kao neka močvara sa dosta suhog lišća i grana i stvarno je bio unikatan. Može li se vaše biotopski akvariji vidjeti na nekim od web sajtova? Tako, može se, ulogirajte se na forum Akvarineta, to je naša centralno mjesto akvarista gdje se okupljamo, izmjenjujemo iskustva, fotografije, pokazujemo svoje akvarije i tamo možete vidjeti te akvarije. Da, sad ću vam, Petra, postaviti pitanje koje naravno nije nešto originalno, a to je: od kad se bavite akvaristom? Pa evo ga, ja se ne bavim baš dugo, bavim se 3 godine, svega 3 godine se bavim akvaristikom, ali od uvijek su me zanimale životinje, posebno ribe, nešto se malo bavim i ribolovom u slobodno vrijeme, tako da mi je akvaristika bila stvarno hobi koji sam jako zavoljela. Dragi slušatelji, u drugom ste dijelu dana na Drugom Hrvatskog radija i za one koji su se možda tek ovoga trenutka uključili, pričamo s našom Petrom Bašić koja je na velikom međunarodnom natjecanju akvarista koji su se okupili iz cijeloga svijeta prošloga vikenda u St. Petersburgu osvojila prvo mjesto u slaganju biotopskog akvarija. Slaganje akvarija s uvjetima kakvi postoje u vanjskom svijetu po nekima je posebna umjetnost, Petra. Pa tako je, taj akvarij i dalje što predstavlja, znači, određeni dio rijeke, jezera, treba estetski dobro izgledati. Znači, ima tih nekih akvarističkih sitnih pravila da se visoke biljke stavljaju u zadnji plan kako bi se dobio bolji pogled, bolja dubina. Zasigurno je akvaristika vaš veliki hobi. Da, tako. Hobi je prema definiciji posao kojim se bavimo iz svog vlastitog zadovoljstva, a ne po dužnosti. Dakle, omiljena, rekli bismo, razbi, briga, zabava, zanimanje. Akvaristika bi prije svega trebala biti
posebno sudeći upravo to, zadovoljstvo, ne obaveza. Tako je, akvariji posebno opuštaju, znači gledanje tog malog svijeta kojeg ste vi napravili unutar svog doma, komadića prirode stvarno može opustiti. Zahvaljujući ljubavi prema akvaristici, posebno sudeći ovaj hobi postao izrazito popularan i rasprostranjen diljem cijeloga svijeta. Da, postoje razna natjecanja u raznim kategorijama akvaristike. Pa tako imamo, osim biotopskog, imamo i aquascape, oni su vrlo popularni u zadnje vrijeme. Koja populacija voli uređivati akvarije? Jeste li nikada obratili pozornost na tu neku dobnu skupinu ljudi? Pa recimo od nekih kasnih 20 godina pa nadalje ljudi već stvarno ima široki raspon. Ali može se naći i stvarno dosta mlađe populacije koje još ide i u osnovnu školu, koje jako zanima priroda i oni također imaju akvarije, jako su dobri u tome. Slušajući vas kako pričate o svom velikom hobiju i velikoj ljubavi akvariju, možemo reći na neki način da i ta vaša ljubav prema akvariju utječe i na zasigurno vašu životnu filozofiju. Naime, bavljenje akvaristikom tjera čovjeka zasigurno na postavljanje mnogih univerzalnih pitanja, ponajviše vezanih uz etiku, pa čak i estetiku. Evo, na primjer, jedno od etičkih pitanja postavljaju zasigurno gotovo svi akvaristi. Imam li pravo držati ribice u zatočeništvu? Da, to je jako dobro pitanje. Ali ja smatram da ako ih već držimo u zatočeništvu, da im trebamo osigurati najbolje moguće uvjete. I to pokušavamo mi predstaviti ljudima i putem Akterfesta i putem naših stranica Akvarineta. Ili recimo još jedno od u nizu etičkih pitanja, ako se redovito ne brinemo o svojim ribicama, jesam li loš čovjek? Pa gledajte, to živo biće ovisi o vama, znači da stvarno se morate brinuti o njemu, jer ako se ne brinete, to vam je isto kao i svaki drugi kućni ljubimac, ne može bez vas. Dakle, evo, zasigurno niz takvih pitanja, pa između ostalog i na pitanje ima li smisla držati organizme u akvariju ako još uvijek ne znamo kako im omogućiti preživljavanje u uvjetima kakvi su u prirodi, ili vi to ipak uspijevate na neki način postići? Da, ali u današnjem dobu dostupne su mnoge informacije, tako da stvarno nije problem pogledati na internetu, pročitati, ima brdo toga gdje se može saznati koji su uvjeti potrebni za određene organizme i prema tome ih ili nabaviti ili odustati od njih. Evo, vi ste sada pokazali da ste dostigli jednu visoku razinu umjeća slaganja akvarija. Evo, u ovom slučaju govorimo o jednom vrlo specifičnom načinu uređenja akvarija. Taj akvarij je ostao u St. Petersburgu? Ne, da, taj akvarij je rasformiran, bilje, ribe su podijeljeni među kolegama akvaristima, tako da su završili u dobrim rukama. Nismo ih bacili u WC, tako da ne brinite. Imate li vi u svome domu akvarij? Da, trenutno imam 5 akvarija. Koliko? 5. Koliko vremena oduzima jednoj djevojci održavanje 5 akvarija? Pa gledajte, pošto mi je najveći od 400 litara, zahtijeva dosta vremena. 400 litara, da. Ali samo kod promjena vode. Voda se mora mijenjati jedanput tjedno, mijenja se trećina vode, tako da to je u biti najveći posao oko čitave akvaristike i najteži. A koje vi, Petra, ribe najviše volite držati u svojim akvarijima? Pa ja sam jeste li možda, oprostite, počeli sa zlatnim ribicama, onim o kugli? Ne. U biti moj prvi akvarij je bio baš biotopski akvarij jugoistočne Azije. To je bio dosta mali akvarij. Htjela sam samo vidjeti kako je ta akvaristika, kakav je to hobi i zaljubila sam se na prvi pokušaj. U tom akvariju se nalazilo svega par riba, jer u malom akvariju naravno ne možemo držati neke velike ribe, ali prije toga sam se detaljno informirala o svojim ribama, o ribama koje želim imati i kakve im uvjeti trebam pružiti. Sad ću iskoristiti ovu prigodu i postaviti vam pitanje koje zasigurno postavljaju mnogi koji uređuju svoje akvarije, a pronašao sam ga na nizu foruma. Naime, mnogi ljudi traže pomoć na forumima za rješavanje algi u svojim akvarijima. Što vi mislite? Evo, što misli Petra, koji je glavni razlog za većinu tih problema s algama? Pa za probleme s algama je najveća stvar je u disbalansu. Znači vi morate naći balans između osvjetljenja akvarija, nutrijenata koje unosite putem vode i živog svijeta unutar akvarija. Znači sve to mora biti u jednom balansu, onda je sve u redu i alga nema.
Evo još samo za kraj. Spomenuli ste svjetlost, koliko mi je poznato tehnologija ide naprijed i kada je riječ o svjetlosti sve više se upotrebljava LED rasvjeta. Tako je. Kakva je budućnost takve rasvjete? Evo ga, i sama imam jednu takvu rasvjetu baš na tom akvariju 400 litara koju sam napravila uz pomoć prijatelja i članova obitelji, znači to je kućna radinost, LED rasvjeta iz kućne radinosti i jako sam zadovoljna time zato što troši puno manje struje, a dobiva se puno više svjetlosti i u tom pogledu je tehnologija ide naprijed i možemo očekivati sve više LED rasvjete u akvaristici. I za kraj, što bi preporučili početnicima u akvaristici? Dobro se informirajte prije nego odlučite baviti se tim hobijem. Nemojte prvo kupovati akvarij pa onda gledati kako dalje, nego prvo se dobro informirajte, biti će lakše vama i ribama i ostalim živom svijetu u tom akvariju. Sprema li Petra možda još i svoj 6. akvarij u svom domu? Vjerojatno da, kad prođe zima. Petra, hvala vam što ste sve dragocjeno vrijeme odvojili danas i za slušatelje Drugog hrvatskog radija i bili naša gošća u drugom dijelu dana. Još jednom čestitke na velikom priznanju, međunarodnom, svjetskom. Danas je, dragi slušatelji, s nama bila pobjednica akvarista iz cijeloga svijeta koji se prošloga vikenda održao u St. Petersburgu na međunarodnom natjecanju u slaganju biotopskog akvarija. Hvala i još puno uspjeha, Petra. Hvala, doviđenja. Drugi dio dana.